Moje ime je Nihad Krešovljaković i Stella me je pozvala da kažem nešto o prirodi, premda ne znam koliko sam ja baš kompetentan da govorim o tome, izuzmajući možda činjenicu da sam bio jedan od prvih članova tada prve političke partije nekih 90. godina ekološkog pokreta Zeleni i imao broj na kartici, meni se čini 54, pokreta koji je tada izašao sa sloganom "Misli lokalno, a djeluj globalno". Djelomično sam se pripremio za ovo, a djelomično bi želio da dio stvari proizađe iz neke spontanosti, iz neke vlastite prirode, nadajući se da ću možda reći nešto i smisleno. Zato počnemo s ovim dijelom gdje sam se kao pripremio, a počet ću sa Senekom, istim onim koji je rekao da je kuća bez knjiga kao tijelo bez duše. A za uvod ove današnje priče iskoristio bih njegovu izreku koja kaže da sva umjetnost je samo imitacija prirode. Da vidimo kako su neki umjetnici i naučnici govorili o našem odnosu prema prirodi. Čovjek je obdaren razumom i stvaralačkom snagom da bi umnožavao ono što mu je dato, ali do sada on nije stvarao, već je samo rušio. Šume sve više nestaju, rijeke se suše, divlje životinje izumiru, klima se mijenja i zemlja postaje sve siromašnija i ružnija svaki dan. Tako govori kod ujka Vanje Čehov krajem 19. stoljeća. Jedan drugi naučnik iz nešto novijeg vremena, Stephen Hawking, kaže, govoreći o opasnosti globalnog zagrijavanja, govoreći, ukazujući na taj problem, kaže, ako već nije počelo, i upozorava nas i kaže kako topljenje leda na Arktiku i Antarktiku smanjuje odbijanje sunčeve energije nazad u svemir i tako se temperatura sve više povećava, klimatske promjene će, upozorava nas, možda uništiti Amazoniju i ostale kišne šume. I to je jedan od glavnih uzroka odstranjivanja ugljikovog dioksida iz atmosfere. Upozorava nas kako će to povećati učinak onih stakleničkih plinova i da će se tako povećavati to globalno zagrijavanje. I na kraju kaže, moramo se pozabaviti pitanjem globalnog zatopljavanja ako još uvijek možemo. U međuvremenu, Stephen Hawking je napustio nas, a ni ovo nije tako baš nedavno rekao. Kakav je, znači, naš odnos prema tome? Iz ovog što nam se događa danas, mogli bi reći kako puno opasnosti, prvo postoji puno opasnosti, a većinu tih opasnosti ljudi, zanimanje za njih, ljudi pokažu tek nakon što se to dogodi. Danas živimo u trenutku koji je fantastičan primjer za to. Iskoristio bi onu izjavu one španske političarke, ili koje ne mogu se tačno sjetiti, ali koja je i duhovita i zastrašujuća, a koja na pitanje kad će se pojaviti vakcina, kaže, pitajte Ronalda i Mesija, jer ste njima davali milione, a ne
naučnicima. Također, kao civilizacija, kao ljudi, čini mi se da smo malo i zatupili, možda i od one hollywoodske produkcije, pa nekako mislimo, nekako smo povjerovali da postoje heroji, zaboravljajući da kad se govori o herojima, da se mi pozivamo da budemo ti heroji. Ili ako mi nismo heroji, da zapravo heroji i ne postoje. Zanima me koliko danas u ovoj trenutnoj situaciji u kojoj mi živimo, koliko ljudi bi moglo pretpostaviti kao u onom filmu kad se primiče onaj asteroid zemlji, da bi ga neki Bruce Willis ili neko drugi mogao spriječiti da nas opali, kad vidimo današnju reakciju svijeta, najvećih sila, najrazvijenijih zemalja u odnosu na krizu u kojoj se trenutno nalazimo, a koja je daleko manje opasna od svih onih opasnosti koji prijete planeti Zemlji, uključujući čak i te asteroide, a pogotovo ove realne probleme na koje mi direktno utječemo, kao što je globalno zagrijavanje. Vrlo mi je bilo zanimljivo kada sam gledao reakcije političara na pojavu pandemije, gdje oni onako u tom isto nekom, ne znam, nekom maniru te hollywoodske produkcije objavljuju ratove virusu, a praktično prirodi. I kako samo nekoliko dana nakon toga ispadaju poprilično smiješni, neki završe u bolnici, neko njegov završi u bolnici, onda se malo promijeni ta njihov entuzijazam po tom pitanju. Čudan je svijet u kome mi živimo i zbog toga bih nekako se vratio na ovaj kao spontani dio, pozivajući se na to da moje ime Nihad na perzijskom, odnosno i arapskom jeziku, upravo znači priroda, čud ili narav. I nekako volio podijeliti nekoliko vlastitih razmišljanja o mom odnosu prema prirodi. Ispričat ću dvije priče. Jedna je vezana onako historijska. U našoj nekako kulturi, tradiciji, ljudi govore o rijekama kao duši mjesta u kome žive. I tačno je da od najstarijih civilizacija do danas, da uvijek svaki onaj svaka pronicljivija grupa je zapravo formirala gradove, naselja, države u okolici rijeka. U Sarajevu konkretno, recimo, postoji priča o tome kako je duša rijeka grada, kako je duša zemlje rijeka. I onda mi hodamo pored tih rijeka i vidimo kako su zagađene, kako su prljave. U tim rijekama koje su kao duša prostora u kome živimo, danas se ne možemo ni okupati jer smo ih mi zagadili. I zapravo te rijeke su meni najbolje ogledalo onoga što smo mi danas. Druga priča, povest ću vas na planinu Maglič. U svom životu od nekih stvari, ne znam, raznih koje su mi drage da sam ih uspio postići, jedna od dražih stvari u toj vlastitoj biografiji je to da sam se uspio ispeti na najviši vrh Bosne i Hercegovine, planinu Maglič. Zanimljivo je kako se, kad se penjete na planinu Maglič, zapravo kako i te granice malo relativno izgledaju, vi prolazite i kroz Crnu Goru i kroz Bosnu i Hercegovinu, mijenja vam se onaj signal na mobitelu.
Međutim, ono što sam htio ispričati, kad su me pozvali da se penjem, nisam baš ni znao kako to izgleda. I dok smo se penjali, da bi opisao malo atmosferu, imao sam fotoaparat na jednom dijelu, pošto je bilo malo i klizavo, bilo je leda, morali smo se držati za one žice. Tako je bilo da sam u jednom trenutku htio onaj fotoaparat baciti, ono, samo da bi se uspio onaj nekako provući. Plus sam išao s bratom blizancem, pa onda je to dupla drama, pošto kad ja prijeđem, onda još gledam hoće li on prijeći. Uglavnom, u svom tom nekom, u svoj toj ljepoti tog magluća i svega, ja sam se penjao, ali sam svo vrijeme imao u glavi da sam čuo jednom kako je puno gore sić nego se onaj popeti. Uglavnom, popeli smo se, došli smo do vrha. Moram priznat, meni je i dalje uglavnom bilo kako ćemo se vratiti, jer mi je stvarno izgledalo dramatično. Vraćali smo se ponovo, ista drama ta. Znam da sam u jednom trenutku pomislio, bio bi spreman hodat 30 km bez prestanka, samo da me neko hoće spustiti, da ne moram ponovo se spuštati niste strme dijelove. Nekako smo se vratili, sad da to, pošto je to moj doživljaj, kad smo se vratili, ovaj jedan je zaboravio na samom vrhu neku opremu od kamere, pa se on vratio ponovo za sat i po dva i popeo se ponovo do vrha i vratio, znači subjektivni je doživljaj te strahobe. I takvo je to iskustvo bilo. I nekoliko dana poslije toga igrali smo predstavu u Nikšiću, ja mislim, sa Sarajevskim ratnim teatrom, išao sam sam s autom, i prolazio sam onim dijelom jednim gdje se sa jednog mjesta mogao vidjeti ponovo taj vrh Maglića. Samo znači nekoliko dana prije toga, ja kad sam se vratio, mislio sam, joj dragi Bože, šta mi je ovo trebalo u životu. I u tom trenutku kad sam ugledao taj vrh Maglića, potpuno samo mi je u glavi bilo da mi se još jednom popeti na taj vrh. Hoću da kažem, govoreći o odnosu prema prirodi i prirode prema nama, kako mislim da priroda nas puno bolje poznaje nego što mi i sami poznajemo sebe. A ta priroda, kad se ogledamo u njoj, poziva nas da budemo hrabri, da budemo požrtvovaniji, da budemo bolji ljudi, da budemo širih vidika, razvija nam empatiju, razvija nam i solidarnost, razvija puno, puno nekih neotkrivenih, lijepih prostora koji se nalaze u samim nama. I zbog toga završit ću sa porukom da u ovim trenucima razmišljamo i o vlastitoj prirodi i o našem odnosu prema njoj, s obzirom da naš trenutni odnos prema ovoj ljepoti koja nas okružuje nije ni malo dobar, a kao što je ono rečeno, ovo u čemu mi živimo nije naše, već smo to naslijedili od naših predaka kako bi sačuvali za neke buduće generacije. U vrijeme materijalizma i gdje se isključivo to posjedovanje smatra vrijednošću, bojim se da puno ljudi je pomislilo kako povjerovalo da može posjedovati i ono što nije naše, već od budućih generacija. Stoga čuvajmo prirodu, čuvajmo naše rijeke, čuvajmo naše planine, kako bi imali bolju umjetnost. Hvala.